Jako zanimljive vijesti nam dolaze iz Londona. Kakve to ima veze sa kriptom? Zašto je to potencijalno važno za Veliku Britaniju, za kripto, za Bitcoin, za budućnost svih nas? Ostanite u nastavku, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav, ako pratite kriptovalute i kripto teme da postanete subscriber, pravo je vrijeme, to je slogan koji smo smislili, onako zvuči baš dobro, tako da ako još niste, slobodno se ljudi pretplatite na ovaj kanal, pratimo svakodnevno najnovije vijesti iz kripto svijeta. Sada je oko 11 sati navečer vijest koju sam vidio upravo iz Velike Britanije. Ja kažem, pa ajde kad smo već tu da podijelimo i to, vaš od srca zamoliti kojima volje, kojima želje, neka ovu temu naravno prokomentira dolje u komentarima, napišite vaše mišljenje o ovome, što vi mislite o ovome, gdje vi vidite budućnost kripto scene. I naravno, jedan jedini like ispod puno će pomoći u razvoju ovog kanala. Mi idemo na vijest. London Stock Exchange Group, LSEG, traži direktora za digitalnu imovinu. Onako, prva vijest, zakačio ja. Ja kažem, idemo vidjeti, čovječe, ovo mi je nekako malo interesantno. Idemo pogledati o čemu se radi, ko su oni, šta se tu događa i tako dalje. London Stock Exchange Group je tvrtka za burzu i financijske informacije sa sjedištem u Ujedinjenom Kraljevstvu, sa sjedištem u Londonu, Engleska. Posjeduje londonsku burzu, Refinitiv, LSEG, bla bla bla, dalje ovo više ni ja ne znam što oni dalje tu posjeduju i tako dalje. Oni su čak i na burzi, imaju, njihova dionica je ulistana na burzi. I ja kažem, zašto bi oni zapošljavali direktora za digitalnu imovinu ako je kripto nešto loše, kripto propada, Bitcoin nema budućnosti i tako dalje. Međutim, ajde ja kažem, ajde ipak idemo malo dati povjerenja da vidimo, da iskopamo zašto bi oni zapošljavali, da li oni imaju neke klijente, ko su ti ljudi, investitori njihovi koji kupuju, trguju milioni kamioni na kamionima novce, istovaraju na ko zna kakve dionice i tako dalje. Koliko oni uopće imaju klijenata, koliko oni ljudi uopće posluju? Ja dođem do podatka, više od 40.000 klijenata u 190 zemalja. Jako zanimljivo, vidite. Ovo nije koliko ovaj kanal ima subscribera ili koliko neki kafić u vašem kvartu ima gostiju. Ovo je etablirana kompanija koja ima preko 40.000 klijenata koji su dali povjerenje toj kompaniji. Oni upravljaju s portfeljima, usmjeravaju novce, usmjeravaju milijarde novaca u ko zna kakve dionice, u ko zna kakva ulaganja, ovakva i onakva. Jedna takva firma, koliko? 3, 4, 5, 6 mjeseci pred halving, u četvrtom mjesecu je halving, pojačava svoje redove baš sa ljudima za digitalnu imovinu. Vrlo interesantno, s obzirom da nas svi uvjeravaju da kriptovalute propadaju i da od toga nema ništa. Hvala vam lijepo.